Danas je na Šibenskoj Poljani održano biciklističko natjecanje učenika osnovne škole Šibensko-kninske županije. U organizaciji Policijske uprave Šibensko-kninske te uz pomoć biciklističkog kluba Faust Vrančić. U natjecanju je sudjelovalo 150 učenika od 4. do 8. razreda iz 14 osnovnih škola. Cilj ove preventivne akcije je educirati djecu kako sigurno sudjelovati u prometu pri vožnji biciklom. Djeca se odazvala u velikom broju, 150 djece i njihovih roditelja, možda sve skupa negdje oko 200-tinjak će biti tu nazočnih. Drago mi je što su se djeca odazvala, drago mi je što ova akcija, znači od strane MUP-a, turističke zajednice grada Šibenika i još biciklističkog kluba, koji je u biti glavni sa ove strane i pomaže u ovoj jednoj akciji koja je hvale vrijedna. Zašto? Zbog toga što statistički podaci u biti koji nama govore su nekakve relevantni, gdje je 27, nažalost, djece ozlijeđeno, od toga jedno poginulo, 6 teže i 20 lakše ozlijeđeno. Ti podaci nam kažu da moramo raditi upravo na ovome programu osposobljavanja djece, pokazati kako se ponašati u prometu, na koji način u biti sigurno prometovati da se ne događaju takve teške stvari, odnosno da se ne događaju teže posljedice. Sve one koji u natjecanju spretnosti vožnje bicikla polože test na poligonu i pokažu zavidnu spretnost, očekuju vrijedne nagrade. Pa bit će tu jako dobrih nagrada. S ove godine smo spremili stvarno lijepe nagrade. Nacionalni program o sigurnosti prometa na cestama je u biti financijer tih nagrada, a mislim da nagrada će ići najboljima u jednoj spretnoj vožnji. Ko će pobijediti od 150 djece koji su sad tu nazočni, će dobiti bicikle, dobit će kacige, dobit će razne druge nekakve utješne nagrade tipa svjetla, bicikle, pozicija i tako. U biti čisto akcent je bačen na sigurnost u prometu, pa kao tako se i ponašamo. Natjecanju se priključilo 6 osnovnih škola iz Šibenika. Osnovne škole iz Vodica, Pirovca, Mutera, Primoštena, Rogoznice, Knina, Drniša, te osnovna škola iz Kistanja. Pogledajmo što nam kažu sami učenici i kako im se svidjelo ovo natjecanje. Jeste li se pripremali za ovu utrku? Nismo. Niste? Ja jesam. Kako ste se pripremali? Pa vježbala sam doma. Isto sam imala biciklu pa sam isto vježbala. Prepreke sam isto radila i sad ćemo vidjeti dalje što će se desiti. Misliš li da je teško? Pa mislim. Zato što ima dosta djece iz drugih škola, pa je konkurencija. Ja. Da, ima dosta onih tankih, možda je to teško za preći. Ima nekih i profesionalnih, tako da. Smatraju da je konkurencija jaka, ali ih vesele dobre nagrade. Možete li nam reći iz koje vi škole dolazite? Osnovne škole Primošten. Primošten? Da. Radujete li se ovoj utrci? Jeste li se pripremali za nju posebno ili već dugo vozite? Da, već dugo vozimo, pa smo se navikli. Kako vam se čini sve ovo? Mislite li da imate šanse pobijediti? Pa mislim da ima šanse, ali ima dobrih natjecatelja, vidio sam. Pa, mislim. Mislite da je previše djeci? Je, ima previše. Jel vam se sviđaju nagrade? Da. Mislite li da je ovo dobar način da djeca nauče o vožnji i ponašanju u prometu? Da. Učenici osnovne škole Juraj Šišgorić ne boje se konkurencije jer su se za ovo natjecanje posebno pripremali. Jeste li vježbali kući za ovu utrku? Da. Apsolutno ne. Da. Kako? Na koji način? Kako? Pa vozili smo bicikle, radili smo neke poligone vani sa kamenjem i takvim stvarima. Kako smo se pripremali da napravimo ovo, da pokušamo pobijediti. Koliko dugo? Pa od kad smo čuli da natjecanje idemo. Jel mislite da imate šanse? Dobre? Mislimo da imamo. Jel se bojite konkurencije? Ipak je tu 150 kandidata. Ne! Ne, ne, nema šanse. Jel mislite da su nagrade dobre ove godine? Da, bicikle. Bicikle. Znate li koje su nagrade? Sve? Bicikla je za prvo, za drugo i treće nisam siguran. Ja mislim da su pumpe i tako nešto još vezano za bicikle.
Mislite li da ovakvo organiziranje utrka pomaže djeci da bolje nauče ponašanje u prometu? Da, naravno, da. Da. Imate li... Da, zato što uče kako bi trebali prolaziti kroz neke uske uličice da se ne razbiju takve stvari. Imate li nekakve riječi podrške za vaš razred i sve vaše prijatelje? Pa podrške. Neka voze biciklu i nikada ne odustaju. Ride giant. ride giant for life. Prva mjesta su osvojili Gabriel Ivajić, Ivan Čivarić, Moris Macura, Josip Belakušić i Lovre Vučenović. Iako slobodno možemo reći kako su pobjednici svi koji su danas došli na poligon jer su naučili nešto više o sigurnosti u prometu.